na sastanku nezavisne liste Bura glavni odbor je donio odluku da jednoglasno podrži kandidata za župana gospodina Josipa Netretića i Mujo Malenkovskog kandidata za gradonačelnika grada Rijeke. Želim reći da mi kao stranka prvi i jedini kandidiramo i župana i gradonačelnika na ovim lokalnim izborima. Dakle, spremni smo za izbore, što smo pokazali ovim odlukama i jedinstveni smo. Također želim li reći da sam županijski vijećnik 4 godine, isto tako i gradski vijećnik 12 godina i mi kao takvi i sa mojim iskustvom sasvim sigurno ćemo pružiti jednu drugačiju politiku u gradu Rijeci primjenjujući ono što smo do sad stekli u radu i u županiji i u gradu. Želim posebno naglasiti da je kandidat za župana gospodin Netretić 13 godina privatni poduzetnik, da sam ja osobno privatni poduzetnik i želimo novu energiju, tu koju imamo, taj poduzetnički duh, unijeti u grad i u županiju. Što se tiče grada Rijeke, želim reći da je to iseljen grad. U posljednjih 20 godina 40.000 stanovnika je manje u gradu Rijeci. Također, grad je financijski uništen, ne može se zadužiti niti jedne lipe, niti jedne financijske institucije i ono što mnogi građani ukazuju, to je prljav grad. Ono što želimo obećati, a i to je i naš slogan danas na izborima, prestolnica novog života. Želimo da grad Rijeka i da županija budu prestolnice novog života. Ono što javno obećajem, a to da će grad Rijeka biti ponovno grad u koji će naši građani iz cijele Hrvatske i iz inozemstva useljavati ponovno u grad. Želim stvoriti grad financijski snažan, gdje mora biti novaca za financiranje gospodarstva, gdje mora biti novaca za financiranje sporta, gdje mora biti novaca da se sva djeca upišu u vrtiće i također da su osigurane financije za upis djece u vrtić. Također, skrećemo pažnju na umirovljenike i za njih se mora naći novaca, naročito one socijalno ugrožene. Podsjećam da sam u protekla dva ciklusa lokalnih izbora ušao u drugi krug. Mi smo politički favoriti i pružit ćemo jednu ozbiljnu političku utakmicu na predstojećim lokalnim izborima i očekujemo povjerenje građana Rijeke i županije. Kao privatni poduzetnik, bivši sportaš, građan naše županije zalagat ću za poboljšanje statusa poduzetnika, sportaša i svih naših građana, a posebno u ruralnim sredinama i na našim prekrasnim otocima. Smatram da sam kandidat koji sa svojim iskustvom, životnim i poslovnim, mogu i hoću biti bolji od dosadašnjeg župana i svojih protukandidata. Ne smatram da gospodin Komadina do sada nije u nekim projektima dobro radio, nego smatram da je s obzirom na 4 mandata možda malo prezasićen i umro. Postoji podatak da je Primorsko-goranska županija, a posebno Rijeka, najrasiljeniji grad u Europi zadnjih 7 godina. A to je najočitiji pokazatelj katastrofalnog vođenja lokalne i regionalne zajednice. Poduzetnik se mora potpomagati od samog početka, od uređenja prostora, opreme, do ukidanja doprinosa za zaposlenika i parafiskalne namete. Svaki klub, a pogotovo mlađe uzrasne skupine, bi trebale imati cjelokupni medicinski tim, od fizioterapeuta, nutricionista, liječnika i školovanih trenera te psihologa. Plaćanje cijelih stručnih timova bi trebalo preuzeti županija i maksimalno pružiti podršku i edukativnu i logističku, a to bi se posebno taklo u ruralnim sredinama poput Presedja, Čabra i Otoka. Nama kao savjesnim političarima i građanima je u interesu da naša omladina nije na ulicama i ili pred kompjuterima, nego da je na sportskim terenima da steknu radne navike i sportske vještine koje mogu u daljem životnom rastu i razvoju samom pomoći. I na kraju, predstavljam bi se do tako velikog problema s kojim se suočavaju profesionalni i rekreativni streličari, a posebno lovci. Žalosna je činjenica da mi u Primorsko-goranskoj županiji nemamo adekvatnu streljanu gdje se mogu i moraju okupljati streličari iz naše županije. Imamo dovoljno lokacija i mjesta gdje bi se napravila najsuvremenija streljana za sve vrste streljačkog i lovačkog oružja.